Ja se zovem Vinko, imam 13 godina, rodio sam se i živim u Zagrebu. Idem trenutno u 7. razred u osnovnu školu Izidora Kršnjavoga, to mi je na Trešnjevci pokraj Mimare. Bavim se kartingom. Počeo sam voziti tamo da je bio jedan rođendan u jednoj karting areni i ja sam se zaljubio u karting tada, prije jedno 7 godina. Najviše volim brzinu i jednostavno sam si kliknuo sa kartingom. To je jednostavno osjećaj koji možete dobiti samo kada si pronaćete nešto do kraja svog života. Vjerovali vi ili ne u ljubav na prvi pogled, tako je to otprilike izgledalo pri prvom susretu ovog mladića s kartingom. Danas je Vinko Jelačić već iskusan kartingaš i iza sebe ima nekoliko uspješnih sezona natjecanja na domaćim i međunarodnim karting stazama. Ove godine spreman je za novi iskorak prelaskom u klasu KZ Junior. Ovo tu je karting KZ Junior. Ima 6 brzina, top speed mu je 100, na ovoj stazi 120 i ništa, ovo je moj trener i mehaničar Ivan Rukavina. Ja sam Ivan Rukavina, isto iz Zagreba koji Vinko. Kartingom se bavim već, malo me i sram reći, ali skoro 40 godina. Počelo je u osnovnoj školi kad je profesor tehničke kulture donio jedan karting na stol. Rekao, dečki, rastavite to i drugo polugodište ćemo ga sastaviti i ići ćemo ga voziti. Ja dan danas ne znam jel mi draže voziti ili šarafat po kartingu. Baviti se kartingom, a posebno ako težite nekom višem nivou natjecanja, nije uvijek jednostavno. Potrebno je odvajati puno vremena za treninge, a trkačih staza kod nas nema puno. Za napredak je nužno odlaziti izvan Hrvatske, skupljati iskustvo na internacionalnim natjecanjima. Ovom smo prilikom Vinka uhvatili dok je trenirao na stazi u Novom Marofu, pripremajući se za svoju prvu jaku međunarodnu utrku u novoj sezoni. Najčešće treniram ovdje na Marofu, zašto je dosta blizu Zagreba, pa je jako praktično. Više puta tjedna vozim karting, ali ništa, sad kad kreće sezona ovih kartinga ću krenuti ići po Italiji, Njemačkoj i tako, pa će biti zabavno. Mladim sportašima nije lako uskladiti treninge i natjecanja sa školskim obavezama, ali Vinko ima recept i za to. Najčešće izostajem petak jer su utrke najčešće u subotu pa nedjelju, ali nekad zna malo biti problem sa školom, a onda ponesem knjige i učim ovdje. Pa mislim da ćemo pokušati što više utrka voziti. Samo što mama zna malo zabraniti zbog škole i tako, pa trebam držati ocjene dobre. Trener pak ima poseban nadimak za Vinka. Vinko je moj mali robot. Mali robot, da. Zašto robot? Pa evo konkretno na ovoj stazi gdje smo sad, ona je jako široka i vrlo jednostavno fulat putanju kud se vozi. Međutim, Vinko odveze, 15-20 krugova u 200-300 razlike, zato ga zovem mojim malim robotom. A što se tiče osobnosti Vinkove, Vinko je, ja ću reći, jedan od najsmirenijih vozača koji postoji. I koji ima to u glavi što treba imati jedan natjecatelj. Vinko zna i izgubiti i nije tužan kad izgubi i dobro to podnesi. To je zapravo odlika pravog trkača. Prva utrka u novoj sezoni Vinka i njegovu ekipu vodi do njemačkog Ampfinga. Naime, na toj se stazi 7.4. otvara prvenstvo Kart Trophy Weiss-Blau. Pa dosta sam uzbuđen, ne očekujem nikakve spektakularne rezultate, nego samo bitno iskustvo da vidim kako je to voziti sa puno drugih shiftera i tako, pa mislim da će ovo tu
prvih nekoliko utrka više biti za iskustvo, da znam kako se ponašati i preticati u grupama. Da, radi se, znači KZ junior kategorija se vozi i u Weißblau u Njemačkoj i u Die Trofiju, idemo na oba kupa, na oba natjecanja. Sljedeća utrka je u Ampfingu i u principu mi kad idemo na utrku idemo uvijek bez očekivanja. Mi se idemo dobro zabaviti, ovo je nama put, svaki put je takav kakav je, ne, i uspjesi i padovi, sve je to dio tog puta. Mi imamo jasan cilj ispred sebe i idemo prema tom cilju. Znači očekivanja nemamo, rezultat kako dođe doći će, zapravo idemo sad vidjeti gdje smo što se tiče treninga i što se tiče općenito Vinkovog skila. Odlasci na međunarodne utrke ponekad su avantura za cijelu obitelj. Vinko je zadnjih godina skupio dosta tog nužnog međunarodnog iskustva. Ovisi kako kad. Ako je recimo nekakav baš veliki projekt, onda znam ići sa cijelom obitelji, ali ako su nekakve ove utrke koje su bliže, onda je veće šanse da idem sa trenerom i tatom. Da, pa s Vinkom smo vozili više manje Italiju, samo što su kod nas regulative bile takve da moramo otpeljati barem jednu trku prvenstva Hrvatske da bi mogli ići van voziti, pa smo i vozili prvenstvo Hrvatske, završili smo, mislim falilo nam je, ne znam, par utrka nismo otpeljali, završili smo kao treći ukupno, dok u Italiji smo uvijek bili unutar prvih 10, s tim da u Italiji biti unutar prvih 10 je velika stvar zato što tam starta barem 35 vozača i konkurencija je strašna. Sve staze imaju svoje pluseve i minuseve. Najviše mi se sviđa za vozit Franciacorta. Što? Tamo sam vozio utrku jednom i staza ima puno gripa, uvijek je netko na stazi, zabavno, malo se preticamo i baš je lijepo. Znači želimo doći do KZ-a, to je naš put. Sad, put do KZ-a je trnovit i težak. Odabrali smo taj put zato što su putanje drugačije sa KZ bolidima od bolida koji su touch and go i treba to vježbati. I moj pogled na to sve skupa je da to treba čim prije početi vježbati, čim ranije treba početi i šaltanje, i slušati motor, i paziti na karburaciju. Što je najvažnije, Vinko je zadovoljan novim kartingom. Naravno da jesam. Evo, ja nikad kad recimo fale neki rezultati, kad fale desetinke, ja ne vjerujem baš da je to u kartingu, nego uvijek mislim da je to u meni i mislim da uvijek ima prostora za poboljšavanje, pa ja sam dosta zadovoljan. Svi ljubitelji kartinga Vinka će moći gledati i na hrvatskim stazama. Konačno ćemo imati kategoriju u Hrvatskoj, pa ćemo voziti. Vozit ćemo sve. Vozit ćemo u Hrvatskoj sve što se da voziti. Mislim, ako nam se ne preklapa s ovim gdje idemo, onda ćemo voziti sigurno u Hrvatskoj utrke sve koje budu organizirane. A često Vinka mogu vidjeti i u go-kart centru West, kojeg je nedavno otvorio njegov otac Nikola. Evo, otvorio se 11.11. prošle godine, znači 2023. I meni je dobra staza i uvijek ima puno ljudi i zanimljivo je dosta voziti. U zadnje vrijeme sam prestao tako puno voziti tamo, što se sad bavim ovim tu, ali jednom, dva put tjedna. Hrvatski su kartingaši u prošlosti znali ostavljati trag na međunarodnim natjecanjima, a uspješnu sezonu želimo i Vinku, o čijim ćete rezultatima redovito biti informirani u našim emisijama. Bok, ja sam Vinko Jačić i cijelu moju sezonu možete pratiti na GP1.